jutro, dragi gledatelji, gledateljice, kako ste? Dobrodošle u ovu galeriju nakita i ovoga utorka. Raskomotite se, nadam se da ste skuhali prvu kavu jer danas imamo puno poklon iznenađenja za vas. Idemo odmah sa prvim proizvodom, oduševit ćete se, pogledajte ovu narukvicu. To su Swarovski kristali, jedinstveni, posebni, najčišći, najluksuzniji i najpoznatiji, najpopularniji kristali. Sa ovim dizajnom rozog dijamanta, ova narukvica spada u jednu od najluksuznijih narukvica modela iz svijeta Swarovskog. Da vidimo koja joj je početna cijena. E, sada pogledajte ovu količinu, molim vas, 5 ih imam na stanju za 4379 kuna. Da vidimo što možemo učiniti za vas. Utorak imamo puno poklona, ali cijena 899 kuna. To je dobra ponuda za luksuz. Pogledajte samo još jednom i divite se, ovo je dizajn srca i ružičastoga dijamanta, rozoga dijamanta, koji je jedan od najekskluzivnijih kristala ikada. Evo, ja ću vam staviti na ruku da vidite kako izgleda. A ja bih vam uz ovu narukvicu poklonila jedne lijepe naušnice, jako lijepe, koje će vam savršeno pristajati, također sa Swarovskim kristalima u obliku srca. Ovo je jedan paketić koji će stići na vašu kućnu adresu za samo 899 kuna u ovome trenutku. Dakle, pogledajte, imate puna srca, imamo tri puna srca, roza, i imamo ova prazna srca, ali svako od ovih srca ima male kristalčiće. To je izuzetno šarmantni ručni rad koji može biti vaš, ali ne za ovu cijenu. Približite se, 684 kune je naša najnovija cijena, ali to još nije to. Imamo uz ovu narukvicu i poklone. I gledajte sada ovo. Imamo ne samo naušnice, nego još nešto što ćemo vam pokloniti za ovu cijenu. Još tri para naušnica, dva privjeska i dva lančića i ogrlicu. Apsolutno sve za 684 kune. I sve to što vidite je nakit sa Swarovskim kristalima koji su najljepši i dakle najdugotrajniji, najčišći. Ovo je pravi izazov ako imate 684 kune da izdvojite za sve ovo što vidite na vašim ekranima. Ovo je nešto što kupujete jednom u životu, dakle 684 kune možete izdvojiti za predivnu narukvicu. Budući da košta nešto malo više, odlučili smo se na sve ove poklone. Gledajte kako ovo izgleda atraktivno za one dame koje žive u korak sa trendom. No, imam samo jednu ovakvu ponudu, dakle jednu ovakvu šansu da dobijete 9 poklona sa Swarovskima. Ove poklone ne možete kupiti posebno, ali to dobivate besplatno uz narukvicu, dakle i naušnice i još tri para naušnica i tri lančića sa ovim predivnim simboličnim privjescima. Dakle, pogledajte, ovdje imate anđelska krila, ovo je kolekcija anđela, imate još jedno redizajnirano srce i ovaj prekrasan mali sa zvijezdicom koji je apsolutno neodoljiv sada za Božić i za Silvestrovo. Ja ću vam ovu posljednju narukvicu ostaviti u call centru, samo da znate da još jednu šansu imate da dobijete ovoliko poklona. Čestitam, jer svi, apsolutno ste svi uštedjeli puno novaca za ovu nisku cijenu, biti će vaše. Idemo dalje. Pogledajte sada ovu prekrasnu ogrlicu, to je najprodavanija ogrlica iz 2017. godine. Za muškarce i za žene, dragi muškarci, ovo je i za vas. A mi idemo dalje. Nadam se da uživate u pogledu na vaše ekrane, jer ovo je jedna od najljepših partnerskih ogrlica ikada. A da vidimo sada ovaj prekrasan set sa uzgojenim biserima. To su najluksuzniji biseri i moji najdraži. Imali smo puno proizvoda sa biserima, ovi su mi nekako zaista najomiljeniji, ovakav dizajn u obliku suze, markiz oblik sa ovim veličanstvenim biserima u zlatnoj nijansi. 25 ovakvih kolekcija imamo, sve možete kupiti za jednu cijenu, 179 kuna. Za uzgojene bisere, za cijeli komplet, jako lijepa ponuda. Dakle, imate privjesak na lančiću, imate prsten i imate ove šarmantne naušnice. Hajde da pogledamo ove naušnice kako izgledaju. Vidite, to im je kopčica, ovako izgledaju sa stražnje strane. Imaju cvjetni uzorak sa stražnje strane. A sa prednje strane imaju ovaj veličanstveni
imaju male kristalčiće, vidite sa gornje i sa donje strane, markiz oblik ili oblik suze, imaju ove prekrasne bisere u obliku negdje 3-4 mm, to im je prava izvorna veličina, a ovoga puta stižu u zlatnoj boji. Ali, imam još nešto za sve vas koji ne volite zlatnu pozlatu, imam u bijeloj pozlati i sve to isto za 179 kuna, dakle isti oblik, sve isto, identičan model, ali u bijeloj pozlati. Ali ja bih vam željela proljepšati ovaj utorak i zato idemo pokušati niže cijene. O, 141 kuna! Fenomenalna cijena, pazite, imate cijeli paket, cijeli set, i privjesak, i lančić, i naušnice, i prsten, sve za 141 kunu, ali samo 11 ih imam na stanju. Dakle, ovo je sve što ste od uvijek trebali imati u svojoj kolekciji sa nakitom, jer uzgojeni biseri su biseri, odnosno nakit koji traje zaista, ja mislim da on ima najdužu tradiciju od svih nakita. Kažu da je nastao u viktorijansko doba, u doba kraljice Viktorije. Nosila ga je, kao što sam vam reći puno puta napomenula, i Marilyn Monroe, Michelle Obama ih obožava. Uvijek možete izguglati i vidjeti kako one to nose. 4 prilike. Nažalost, znam da je to malo za cijelu Hrvatsku, ali ja vam garantiram, ako ostanete na vezi za ovu fenomenalno nisku cijenu, biti će vaše. Cijeli komplet, cijeli paketić, privjesak, lančić, naušnice, prsten. Dakle, ovo je zaista jedno lijepo remek djelo i nije lako, mislim da nije lagano izraditi ovakav nakit. Vidite, ima i male sitne kristalčiće, pogodite, poput pijeska, toliko su sitni da ih ne možete niti prebrojiti golim okom. I onda ovaj veličanstveni centralni biser. Ovo je jedna veličanstvena kombinacija i sve što si trebate priuštiti, to je definitivno ovaj komplet. Imam tri ovakva kompleta, tri u zlatnoj verziji i tri u žutoj pozlati, u bijeloj pozlati. Sve, apsolutno sve, privjesak, lančić, prste, naušnice. To je odlična ponuda jer nemamo uvijek prilike za ovako malu cijenu ponuditi cijeli paket. To su skupi proizvodi. Čestitamo gospođi Mari i Adriani. One su bile prve dvije koje su naručile ove kompletića. Mi idemo dalje. Očekujem zadnje dvije gledateljice, najsretnije dva muškarca koji žele nešto ekstravagantnije pokloniti svoje supruzi. I vi koji tražite poklon za jednu vama obožavanu osobu. Samo jedna posljednja šansa, zadnja, ovdje u živo. Nažalost, to su mi zadnji uzgojeni biseri ovdje u Hrvatskoj koji imaju izvornu veličinu. Vidite, zlatni, ovi su mi prekrasni. Ovi su mi još i draži od bijelih jer imaju taj zlatni kristalni sjaj. Dakle, zlatne boje su ovi desni, u bijeloj pozlati su bijeli. Da, bijeli su. A ovi na moje ruci su zlatni. Ovo su mi zaista, zaista najomiljeniji, najljepši biseri i najljepši proizvod koji smo ikada imali prilike pokazati u emisiji. Dakle, žuta ili bijela pozlata, to je sve što se morate odlučiti, i ime i prezime ostaviti. Mi ne zahtijevamo kreditne kartice, gotovinu ili bilo koji drugi način plaćanja, samo prilikom pouzeća. To je velika, velika prilika za vas i vi ste pravi sretnici zaista, jer samo ovdje kod nas imate 30 dana garancije da razmislite i isprobate proizvodi, da iskombinirate kako i šta ovo možete nositi, ali sada je zaista te eksperimentirati sa svim kombinacijama. Zadnja šansa, zadnji paket vidite ovdje u ovoj kutiji, još jedan na moje ruci. Dakle, ovo što vidite sada na mom stolu, to vam je zadnja mogućnost. Mi ćemo ovo ostaviti u call centru, moram dalje. 6503, žuta pozlata ili bijela pozlata. Čestitam, nadam se da ste, da ste odlučili što ćete kupiti i da ćete nazvati sada, jer danas ćemo imati brzu rasprodaju, imamo puno poklona. A ja vam želim još jednom dobro jutro, da budete opušteni, da uživate u ovom danu. Trenutno vidite najprodavaniju ogrlicu iz 2017. godine. Masivna, predivna, žuta, za muškarce i za žene, to je jedina partnerska ogrlica koju danas imam u emisiji. Idemo dalje. Idemo sada vidjeti prstene. Dobili smo nove modele, dva predivna avangardna prstena, identični oblik, ali imam dvije pozlate, žutu i bijelu. Dakle, i jedan i drugi prsten optočeni su sa organskim kristalima.
jako, jako zanimljiv proizvod. Dakle, ovaj prsten je jedan od najekstravagantnijih modela iz moje misije. Imam ih 50 na stanju, da vidimo odmah što ćemo učiniti sa cijenom. Što se mene tiče, ovu cijenu bih ostavila, zaista su lijepi i masivni. Ali ne, za vas 69 kuna i 99 lipa. Fenomenalna ponuda. Jedan apstraktni model, lijep, dominantan. Samo se morate odlučiti da li želite bijelu pozlatu ili rozu pozlatu. Dakle, ovo je roza pozlata. Izgleda kao žuta, ali ovo je jedna, između žute i roze, jedna vrlo nježna pozlata, romantična. Jedan model, ovako zahvalan model. Možete obavljati kućanske poslove. Izdužuje prst upravo zbog te svoje masivnosti, zbog ovakvog oblika. Čini prste elegantnije. Idemo se vidjeti. Ali znate što? Ovako. 69 kuna i 99 lipa. Ali da ne kompliciramo, za oba prstena, dobro ste shvatili, ako kupite jedan prsten, dobit ćete oba za 69 kuna i 99 lipa. Apsolutno. Oba prstena. Nisam to očekivala. Ali ovo vam je odlična prilika ako volite prstene. Cijena jednog prstena bi bila sada 35 kuna. Za 35 kuna zaista nećete kupiti ništa važno u prodavaonici, a sigurno ne nakit. Iskoristite dok trajemo u živo, jer možete kupiti zaista lijepi nakit i uštedjeti. Evo, skinut ću ovaj da vidite. Pogledajte, sa svih strana kako je predivan. Ima ove glatke linije, nježne, jedan lijepi, lijepi, jako lijepi model, ali mene oduševljava ovaj centralni dio, avangardni, pomalo avanturistički, vidite. Ove linije, ovaj spiralni oblik, zaista nešto zanimljivo. Apsolutno nije dosadan. Ovo mi je jedan od najinteresantnijih modela prstena iz naše emisije koje sam vam ikada imala prilike ponuditi. Sad ću vam pokazati ovako zajedno. Pogledajte, hoćete ovako da vidite. Oba prstena dobivate za ovu fenomenalnu nisku cijenu od 69 kuna i 99 lipa. Nježan, a opet dominantan, tako jedan važan proizvod za sve dame koje vole izgledati lijepo, za sve dame koje vole biti primijećene, za one koje ne vole biti kičaste, nego vole jednu dozu elegancije. Dakle, to je dnevna elegancija, može biti za večernje prilike i za luksuzne varijante i za svečane varijante i za traperice i za štikle, za krzno, za kaput, sada ćete nositi kaput, baloner, bilo kakvu jaknu, možete i na sportsku varijantu, ali ne znam, meni je to više nekako za malo elegantnije, recimo, i traperice sa štiklama izgledaju bolje nego trenerka, nećete ovo, pa možete nositi na trenerku zapravo, ali ovo je jedan lijepi, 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 lijepi prsten. Dva dobivate za jednu cijenu od 69 kuna i 99 lipa. Ja vam garantiram, gledateljice, ovo je jedina ovakva prilika da možete dobiti ovako dominantne prstene, ne jedan, nego dva za ovako nisku cijenu. Bliže se blagdani, Sveti Nikola, Božić, Badnjak Božić, Silvestrovo, Nova godina. Apsolutno ovo morate imati ako držite do sebe u svojoj kolekciji. Znosit ćete ga i kasnije, jer ovo je jedna dugoročna investicija. Kao što vidite, model koji je i upečatljiv, i elegantan, i zanimljiv. Ok, ja ću vam posljednju ovakvu ponudu ostaviti u call centru. Kod je S49951. Nazovite me sada ako želite dobiti oba za ovakvu cijenu. Idemo dalje, idemo vidjeti jedinu partnersku ogrlicu koju imam u našoj galeriji danas. A ja ću na oduševljenje jedne dame, koja me jučer tražila, pokazati sat. Imam jedan lijepi sat. Dakle, sat u žutoj pozlati, švicarski model. Najljepši model ovako za svaki dan. Luksuzni sat iz, dakle, Ženeve, iz internacionalnog sajma sata. Ja ću ga staviti na ruku, to je Emporin sat, prekrasan sa ovim elegantnim, unikatnim kristalima. I ovi kristali, kao što sam rekla, Emporiju možete kupiti samo u galeriji nakita, niko drugi nema u prodaji Emporija kristale, jer to je nešto što možemo samo mi ponuditi. Ali što možemo učiniti što se cijene tiče, jeste li spremni? Šok! 139 kuna.
samo 139 kuna za sat. Super ponuda. Dakle, imate žuti pozlačeni sat sa ovakvim kristalima centralnim. Pogledajte malo kućište, da vidimo kućište. Ima neke 3, 4, 5 mm debljine. Ima ove duplu pozlatu rubove. Vidite kako su sjajni ovi rubovi. Nema brojke, nego ima kristale, tako da izgleda još elegantnije. Ima ovu prekrasno, ovo dugme, koje se, znači, kada povučete dugme, pokreće se sat, mehanizam pokreće ga, jedan luksuzni kvarcni mehanizam, sat koji ima, kao što vidite, i pozadinu u ovakvoj mat zlatnoj boji, nešto malo drugačije, ali znate što? Ma, samo danas ja bih zatražila još i nižu cijenu, ako može, od naše produkcije. O, 99 kuna za sat. Nemoguće. Ali znate što, moram vam naglasiti da ovo vrijedi samo dok trajemo u živo. Dakle, samo dok traje emisija u živo, nakon emisije 559 kuna. E, ali znate što, imate mogućnost izbora. Ovo je sat broj 1, ja ću vam ga ovdje prikačiti da vidite. Dakle, to je sat broj 1. A mi, samo malo, evo, stavit ću ga na ovu prvu kopču da vidite čitavu dužinu. Dakle, možete odabrati što želite. Imamo sat broj 1, broj 2, broj 3, broj 4, sada će naš kameraman, evo, sve pokazati. Ovaj je najmasivniji, četvrti je, kao što vidite, najmasivniji i najzanimljiviji možda, jer ima ove prekrasne male kristalčiće koji su raspršeni po cijelom kućištu, ima duplo staklo i kada gledate ima osjećaj dubine, dakle ima jednu dubinu. Ima ovaj lijepi remen koji je izrađen, vidite kako je izrađen drugačije nego ovaj drugi, ovo je poput lanca, a ovaj je malo puniji, malo teži, dakle pedantni. To je četvrti sat. Idemo sada za nazad, broj 3. E, a broj 3 je za one koji vole nešto nježnje. Vidite, ima srca i ja mislim da je to jedini sat u Hrvatskoj koji ima ovako srca izrađena na remenu. Ima prekrasno kućište koje je oplemenjeno sa kristalčićima, isto ga pokreće kvarcni luksuzni mehanizam. Idemo na broj 2. Dakle, broj 2 je isto jedan sat, ali ovaj sat ima brojke. To je najklasičniji model. Kao što vidite, ima i sa gornje i sa donje strane ovako male kockice i kao remen ima jedan lanac. Može poslužiti za muška, mislim može, ali možda zbog ovih kristalčića nije to nekako više za dame. No, idemo sada na broj 1. Broj 1 je onaj koji sam vam prije pokazala na ruci. Ima ovaj oblik suze. Ima jedno malo kućište, ima ove kristalčiće, vidite ovaj poluluk, a sada ćemo vidjeti sve četiri i lakše će vam biti za odlučiti. Kupite sada, ovi su nam jedini satovi i jedini dan kada vam mogu ponuditi cijenu za manje od 100 kuna. Nitko neće povjerovati da ste morali izdvojiti samo 99 kuna za ovako interesantne i lijepe kvarcne modele satova. Dakle, sva četiri sata izrađena su od čiste žute pozlate, naravno 18 karatne. Zaštićeni su rodijom pozlatom da se ne oštete od parfema, od losiona za tijelo. Isto tako, dakle, imaju jednu zaštitu da se ne oštete od prašine. I samo ovaj drugi model ima brojke, svi ostali imaju kristale, to su jedini satovi koji umjesto brojka imaju kristale i možete ih kupiti ovdje u našoj galeriji s nakitom. Gledajte kako se sjaje. Koji god sat želite, cijena je 99 kuna. 1, 2, 3 ili 4 na vama je, ali kupite ovaj sat, možete ga gotovo besplatno isprobati budući da vam dajem 30 dana garancije i evo još. Uvijek smo u živo i možda su vam ovo posljednje šanse da kod nas kupite nešto u živo. Emporia sat, broj 1, broj 2, broj 3, nešto malo raskošni kućište, i 4, najmasivniji, najveći, i on ima kristalčiće u kućištu. Ovaj je jedini koji ima ovako jednu dubinu, kućište koji ima dubinu. A sada, sada je red na vama da odlučite koji bi vam bolje pristajao, ali ja vam garantiram ako uzmete i dva, nosit ćete ih, dakle tjedan je dug, jedan možete nositi ponedjeljak, drugi u subotu i za 99 kuna mi smo jedini koji vam možemo ponuditi da malo
proširite svoju kolekciju s nakiton, lijepo može izgledati i kao narukvica zato što imaju te ukrasne remene sa kristalčićima. E sada vam moram nešto reći. Rasprodali smo broj 3 i broj 4. Kao što vidite, morate biti brzi. Evo, ostali su samo ova dva. Ja bih ovo namaknula. Dakle, čestitamo gospođi Ivanki, gospođi Ajki, prekrasno ime, Nedjeljki, Mariji, Kati i Paoli i svima ostalima naravno koji još uvijek zovete i koji čekate svoj red. Naručite, ovo su predivni, predivni satovi koji imaju ovako zanimljiv vremen, optočen sa kristalčićima, jedan model koji je savršen sada, ali i za ljeto i za proljeće. Dakle, nešto malo elegantnije, nešto malo zanimljivije, nešto što nema kopiju i nešto što možete kupiti samo kod nas jer je ovo izrađeno sa emporijim kristalima. Ja ću vam ostaviti oba sata po jedan, dakle i broj 1 i broj 2 u call centru, to su mi zadnja koja su ostala i dalje mogu biti vaš. 31322 je kod čestitan, a mi idemo vidjeti našu partnersku ogrlicu. Pogledajte ju, jedna lijepa, interesantna ogrlica, najprodavanija iz 2017. godine. Jedan model koji ima glatki, baršunasti dodir, može se saviti ako je savitljiva, neće se slomiti. Mislim da je to jedna ogrlica ovako nježna, koja se neće slomiti, možete ju gužvati, apsolutno prekrasno. A sada nešto za ljubitelje paketa. Dakle, sada ću vam ponuditi jedan paket za jednu cijenu koji ima privjesak na lančiću, naušnice i prsten. Jedan lijepi model koji je nastao inspiriran Bulgariju, dakle po uzoru na Bulgari nakit. Nešto prekrasno i nešto novo. Samo 17, ali da vidimo što ćemo učiniti sa cijenom. Ovo je jedan jako, jako lijepi novi nakit. 135 kuna za cijeli komplet. Fenomenalna ponuda. Pogledajte. Sve što morate odlučiti je da li želite bijelu ili rozu pozlatu. Dakle, privjesak na lančiću, par naušnica i prsten sa ovako malo drugačijom izradom. Na ovoj kolekciji je radilo možda 100 ljudi. Zaista je tako, pogledajte, nije lako izraditi ove male kuglice koji se drže za pozlatu i još dodati ove kristale tako precizno i tako pedantno. To nije lagano, možda i 6 mjeseci i više je bilo potrebno uložiti u ovaj nakit. To je jedan izuzetno cijenjen i važan komplet i neće si ga svatko moći priuštiti zbog ove cijene od 135 kuna, ali ja vam garantiram da su to zadnje prilike da vam mogu ponuditi nešto inspirirano najvećom, najpoznatijom modnom kućom kao što je Bulgari. Dakle, je vrlo emotivan nakit zbog ove roze pozlate. Kristali koji imaju uzor dijamanta, dakle nastali su po modelu dijamanta, vidite i sami koliko minerala ima u ovom kristalčiću. Dakle, ovdje se radi o čistom luksuzu, o jednom transparentnom kristalu. Mi imamo jako prodorne kristalčiće, mi volimo ručne radove, znamo da su njihove tehnike proizvodnje puno skuplje, ali u takav nakit zaista vrijedi investirati, to je nešto što ćete kupiti jednom i to je to. Dakle, lančić, privjesak, par naušnica i prsten za ljubitelje brendova, za kolekcionare visoke mode, ovo je visoka moda, nešto drugačije i nešto što je apsolutno stavilo bez teksta mnoge dame. Jednom sam ga već imala davno u prodaji prošle godine, mislim oko Božića i poslije dugo vremena nismo. Možda ste vidjeli nešto slično negdje, ali ne ovakav Bulgari stil, dizajn Bulgarija koji je jedan od najluksuznijih nakita iz visoke mode. Dakle, ovaj nakit je zaista neko vrijeme bio i u Parizu, mogao se ga kupiti na Champs-Élysées, ali cijena je bila puno skuplja. Champs-Élysées je najpoznatija modna ulica u Parizu, najskuplja ulica sa svim modnim brendovima, zato mi smo odlučili ovo ponovno vratiti u našu emisiju, ali evo, možda samo danas. Dakle, zadnja dva kompleta imam u bijeloj pozlati i dva u rozoj pozlati za sve kolekcionare i ljubitelje visoke mode. Možda imate neku sretnu damu, obožavanu damu koju želite iznenaditi sa ovim kompletom. Gospodin Vinko je prvi kupio ovaj komplet, bio je najbrži, čestitam, ali imam samo još jedan.
nažalost posljednji, bijela pozlata ili roza pozlata. Ja preferiram rozu, to već znate, ali bijela mi je isto lijepa. No, mislim da sada za mjesec prosinac zahtjeva nešto jaču boju, nešto jaču, dakle jaču pozlatu. Nekako roza mi više se uklapa i za Božić onako uz crvene detalje. Izaberite si rozu. Bijela je isto lijepa. Bijelu ćete sigurno nositi za svako godišnje doba. To je jedan nakit koji ćete dugoročno nositi. To nije samo danas. Zaista 135 kuna za ovakav brand je malo novaca. 1029 kuna je početna vrijednost, ali nabavna cijena, početna naravno vrijednost ovoga kompletića. Kao što vidite, ima jedan zanimljivi sjaj. Dobit ćete i ukrasnu kutiju. Dakle, sve što trebate učiniti je samo staviti ime, prezime i adresu u call centru. Zadnja prilika u Hrvatskoj da naručite model Bulgarija za ovakvu nisku cijenu. Zadnja, zaista. Šteta što nemam puno ovakvog nakita i šteta što nemam više ovakvih nakita inspiriran ovako velikim brendovima kao što je ovaj model. Ali, vi koji ste uz nas, mi ćemo jedan poslati na vašu kućnu adresu, ovo još može biti vaš, imam samo jedan, ali možda ste upravo vi sretnici koje ćemo izabrati da ovo nosite. Ostavit ću vam po jedan od svakoga u call centru, 9053 je kod za bijelu pozlatu, ali još jedan sa rozom ću vam ostaviti sa strane. Čestitam! Idemo vidjeti našu partnersku ogrlicu. Predivna. Lijepa, elegantna. I za muškarce u jednakoj dozi kao i za žene, baršunasta na dodir, atraktivna, jedan model zmije koja se može i gužvati, neće se oštetiti, apsolutno je i ugodna i udobna i sa ovakvim modelom mogu uživati i muškarci i drage žene. Dakle, najprodavaniju ogrlicu iz 2017. danas ćete moći kupiti na blagdanskom velikom popustu. A da vidimo nove naušnice u dizajnu Tanzanita. Emporia Kristal ponovno u jednom lijepom obliku, jedan lijepi model. Da vidimo, evo ja ću staviti ovako da vidite iglicu. To je, dakle, nema klipsu, nego ima iglicu i ima, evo, ovu možda ću vam staviti ovdje, vidim da imam i ovu sigurnosnu kopčicu, vidite. Naravno, i za jednu i za drugu dobivate sigurnosnu kopčicu, nego ne mogu sada naći drugu, ali ja vam garantiram da ćete sve dobiti u cijelosti, u kompletu. Dizajn Tanzanita, najrijeđe kristal u ljubičastoj boji. Da vidimo što ćemo učiniti. Sjena je već u startu dobra, ipak je to dizajn najrijeđe kristala na svijetu. 59 kuna. Nevjerojatna ponuda. Da ih vidimo još jedan put. Pogledajte, imam ih samo 25 na stanju. To je ekskluzivno limitirana količina, limitirana edicija. Ja sam vam već jednom, ma ne jednom, puno puta rekla da će Tanzanit nestati iz prodaje, budući da njegovog nalazišta više nema. Totalno se iscrpio, presušio i zato je ovo vrlo interesantna ponuda da možete kupiti jedan model po uzoru na Tanzanit. Meni je još prethodna aukcija sa dijamantom u glavi, ali Tanzanit je ono što trebate imati. Dizajn najljepše kristala, dizajn kakav vole kraljice, princeze, ima ovu spiritualnu ljubičastu boju koja opušta, oplemenjuje, vrlo je prodorna. A sada ću vam još nešto pokazati. Ukoliko želite, po istoj cijeni, možete kupiti i prsten, možete kupiti i privjesak i lančić, što god želite. Cijena je 59 kuna. Dakle, ja znam da su neki skeptični sa ovako niskim cijenama, ali, dragi gledatelji, ako vam nudimo ovako niske cijene za nakit, zašto ne iskoristite ovakve prilike? I jednom da iznosite ovaj prsten, jednom da ga stavite, ma nosit ćete ga sigurno dugo vremena jer je predivan, ali jednom da ga stavite, vi ste isplatili cijenu. Naravno, možete kupiti cijeli set. Vi ćete za manje od 180 kuna nositi prsten, naušnice i privjesak koji možete skinuti pa ćete imati samo lančić, vidite kako lijepo, u dizajnu Tanzanita. Nemojte oklijevati jer ovo su vam zadnji momenti da nosite nešto ovako dobro. Dakle, dizajn Tanzanita u ovoj spiritualnoj boji lavande. Jednostavna elegancija, lančić recimo, evo, lančić možete nositi svakoga dana,
jedna klasična elegancija, prsten. I prsten možete, može poslužiti kao zaručnički. Recimo naušnice, naušnice možete svakoga dana, ali morate imati izuzetno jednostavan stil, jer su one same po sebi dosta upečatljive, dosta elegantne, ovako malo asociraju na neke davna prošla vremena, na nakit iz bakine škrinjice, upravo zato zbog tih kristalčića i te boje. Dakle, to je jedan damski nakit, jedan nakit koji ima svoju eleganciju, precizan je, nije kičas, bez obzira što ima ovoliko kristalčića i bez obzira što ima ovako jako ljubičastu boju, ja vam garantiram, to je jedna izuzetno spiritualna boja, jedan izuzetno duhovni proizvod. Dakle, i naušnice, i prsten, i privjesak na lančiću. Ako vjerujete u snagu tanzanita, naručite si, jer ovo može donijeti promjene u vaš život. Radi se o ljubičastoj boji koja je duhovna boja, dakle spiritualna, nježna, može vas odvesti u stanje meditacije. Dakle, ovaj nakit ne samo što je lijep i izazovan, on ima i svoju svrhu. Da vas opusti i recimo za sve vas koji imate ozbiljan posao, za sve vas koji čekate razgovor za posao, za sve vas koji idete na prvi spoj, dakle, sa ovakvim nakitom možete zavesti bilo kojeg muškarca. Da li želite samo naušnice, samo prsten ili samo privjesak? Ja ću vam ostaviti po jedan komad nakita od svakoga, ostaviti u call centru. Kod je 1776. Ja čestitam od srca svima koji su odlučili kupiti ovaj dizajn tanzanita. Jedini kojeg imam u emisiji. A vi odlučite na ovaj, za ovu prekrasnu ogrlicu, jer imam samo nekoliko komada, to je najprodavanija partnerska ogrlica za muškarce i za žene u 2017. I stiče će za nekoliko trenutaka, odnosno imam ju ovdje, ali ne mogu ju još pustiti u prodaju, ali ništa zato, jer mi idemo sada na drugu kategoriju. Idemo na luksus. Dizajn dijamanta u jednom veličanstvenom obliku, to je ovaj cvjetni model, vidite, ovo su listići. Nadam se da jasno vidite. Dizajn dijamanta. Dizajn dijamanta, vi koji se razumijete, odmah prepoznate, kao što sam rekla, jer ima puno kristalčića u jednom kristalu. I zaista ima puno minerala koji imaju jaki efekt u nekoliko boja koje se mijenjaju i prisijavaju. I zato je cijena skuplja. 1999 kuna. To je velika razlika u cijeni. To je jako zahvalna cijena. Ali mi možemo i bolje. O, da. Za 1375 kuna, to je super prilika. Vi, naravno, vi koji volite luksuz i koji si to možete priuštiti, to nije za svaku damu, za svačiji budžet. Imate naušnice viseće koje mogu izdužiti lice. Vi znate da viseće naušnice vam mogu zaista suziti liniju, naglasiti ono što treba, dakle, ako želite naglasiti lice, ove naušnice će vam pomoći i izdužiti će vam lice, jako su efektne. Bijeli kristali su u pitanju, bijela ogrlica, vidite, ima ove predivne listiće, ima ovu prekrasnu suzu, bijele boje, čista bijela, to su organski biokristali, najljepši model za 1375 kuna. Znam da je skupo, ali pazite, ovdje se radi o kategoriji luksuza. To je jedini ovakav skupi model i ja znam da si ovo ne mogu više svatko priuštiti, ali ako si ovo možete priuštiti, ja vam čestitam. Ovo je za posebne prilike, za obljetnice, za vjenčanja, za bilo kakvu posebnu priliku, malo elegantniju priliku. Lijep nakit, interesantan, ugodan. Dakle, ako želite očarati jednog posebnog muškarca, sa ovakvim izborom nećete pogriješiti. 1375 kuna, a prava vrijednost 8799 kuna. Ovo je zaista velika ušteda. Ovo je, kada bih vam mogla pokazati kakvu energiju ima ovaj nakit, koliko, dakle, ja vam nažalost to ne mogu preko ekrana predočiti, ali vi vidite ovaj sjaj, plava, zelena, žuta, nadam se da vidite dobro kako je ovo, kakav je ovo efekt. 8208. Ja ću vam jedan ostaviti u call centru jer moram dalje. To je jedan precizan, luksuzni
proizvod. Idemo sada na promo. Došlo je vaše vrijeme i moje. Imam najprodavaniju ogrlicu za muškarce i za žene u Hrvatskoj. Ja ju obožavam, iako ja više volim kristale i više volim ove malo dominantnije, ali ova mi je zaista super. Napokon su muškarci došli na svoje. Dakle, i muškarci vole nakit, iako se boje nazvati, ali slobodno nas nazovite jer ovo je za vas najprodavanija ogrlica, to znači to vam je najbolja garancija da vrijedi i da je zaista lijepa. Najprodavanija ogrlica za sve koji su je već kupili i vidjeli u živo, veličanstvena je. Dakle, cijena 749 kuna. Wow. To je dobra ponuda. To je velika razlika u cijeni. 749 kuna. Kakva nevjerojatna cijena. Ali samo malo. Ja imam jedno iznenađenje za vas. Pogledajte samo kakvu narukvicu sam pripremila za vas. Ja ću vam ovu narukvicu pokloniti uz ovu ogrlicu tako rado i jako, jako veselo iz razloga što to vrijedi. Ovu ogrlicu zaista vrijedi imati u svojoj kolekciji. Muškarci, žene, svi. I zato ću vam veselo pokloniti ovu narukvicu jer želim da imate cijeli komplet, dakle i ogrlicu i narukvicu u svojoj kolekciji s nakitom. Predivna, elegantna, gledajte, može se gužvati, ne lomi se, dakle to je jedina narukvica i ogrlica koja se ne lomi, jako je udobna i ugodna zaista. Jedan model zmijice, dakle, kao što sam rekla, iako to nije moj odabir koji bih ja, recimo ja više volim kristale stvarno, ali ja vam garantiram da ovako udobnu ogrlicu i narukvicu, hajde da se vidimo, nikad nisam imala prilike ponuditi u emisiji. Ali znate što? To nije sve. Ja ću vam ponuditi još jednu masivnu pokloniti, još jednu masivnu ogrlicu, ali u bijeloj pozlati. Dobro ste shvatili, dobit ćete dvije ogrlice, dva različita modela za ovu jednu cijenu od 749 kuna i ovu narukvicu. E, ali to nije sve, jer ja bih voljela da i ova ogrlica ima svoj komplet i zato ću vam ja pokloniti. Da, pokloniti. Još jednu narukvicu i sve to za ovu cijenu od 749 kuna. Ali znate što? Mi još nismo zadovoljni. Ja ću vam pokloniti još jednu narukvicu. Ovo su dvije različite narukvice. Model lanca, zato što sam čula da imam puno odaziva za ovakav model od strane muškaraca. I zato sam ja odlučila da ću ja i muškarcima nešto pokloniti, zašto bi samo žene bile te sretnice. Ali, znate što? Ovo mogu nositi i dame i džentlmeni. A mi idemo zato i niže cijenu. Dakle, 659 kuna. E, to je super ponuda. Pogledajte, 4719 kuna joj je startna cijena, samo jednoj ogrlici. Vi ovdje imate dvije različite ogrlice, u bijeloj i u žutoj pozlati. I tri, ne jednu, ne dvije, nego tri narukvice ću vam pokloniti. Zaista jako rado, jer smatram da ste to zaslužili. Dakle, prošlo je godina dana od emitiranja ove emisije i svi vi koji nas pratite i uživate u našim ponudama, ja vam se želim zahvaliti na najbolji način. A sada bih vam voljela pokazati nešto čega ste nezasitni, a to je ovaj predivan lančić, koliko puta, žute pozlate, koliko puta vam se dogodilo da ste zametnuli lančić, izgubili, pogotovo sada po ljeti, na plaži ili negdje, ili možda kad ste se tuširali. A ja bih, uz ovaj lančić mi nešto fali, a to su privjesci, zato ću vam pokloniti da budete sve, da imate sve u kompletu i dva privjeska, tako da možete izmjenjivati. Pogledajte kako su lijepi. Imate malu mačkicu. Ovu mačkicu možete nositi kao privjesak za ključeve. Ali ovo je super modni dodatak. Stiže sniženje. Dakle, 478 kuna. Wow. Hajdemo pogledati još jednom. Rekapitulacija. Dvije masivne ogrlice, tri narukvice, jedan lančić i dva prekrasna privjeska za ovaj lančić, od kojih mačkicu možete nositi kao privjesak za ključeve. Dakle, drage dame, ovo je jedna, i muškarci naravno, ovo je jedna ponuda kakvu nećete više
dobiti. Ako vam je nešto upalo u oko, na prvu nazovite, jer ovakve ponude su apsolutno neodoljive. I mi nemamo prilike poklanjati toliko proizvoda često. Toga ste valjda i sami svjesni. Dvije partnerske, dominantne, elegantne ogrlice za džentlmene i za dame. Uz to ja vam poklanjam tri narukvice, jedan lančić za svaku generaciju i dva lijepa, prekrasna privjeska od kojih mačkica može biti kao privjesak za ključeve, ali i za lančić. Nema greške, gledajte kako se sjaji, tako je jednostavna, a opet tako efektna. Ovo je najbolja prilika za one koje ne vole kič, dakle, jednostavna klasična elegancija, da samo znate kako ova bijela i žuta, ali bijela lijepo izgleda na crnoj haljini. Drage dame vi, kako ovo efektno izgleda na jednostavnoj večernjoj crnoj haljini, to je nevjerojatno. I sada da vidim, hajde da se vidimo. Ali znate što? Imam još jedan poklon. Gledajte sada ovo. E, sada ću vam pokazati nešto drugačije. Nešto sasvim novo. Ali ovo će vas oduševiti jer je ovo model Pandore. Gledajte sada ovo. Ovu narukvicu dobivate apsolutno besplatno sa 1, 2, 3, 4, 5 privjesaka. Lijepa, gledajte, tu se otvara. A ove privjeske možete nositi na narukvici ili na lančiću. Dakle, od to ovisi o vama. Ima lijepe privjeske, pogledajte, od kojih mi je najdraže ovo srce sa ključićem. Nekako mi je to dosta simbolično i dosta zanimljivo. Dakle, dobivate 14 poklona uz ovu predivnu ogrlicu. Dakle, dobivate još jednu ogrlicu, tri partnerske narukvice, još jedna ovako za, i za mlađe i za starije generacije. Još jedan lančić koji je potreban svima vama koji ste skloni gubljenju nakita i dva privjeska. Ovu malu mačkicu možete staviti kao privjesak na narukvicu ili na lančić ili na ključeve, kako želite. Ali ja sam vam dala dobru ponudu i dobru ideju. 478 kuna. Samo dok traje emisija uživo. Ja vam to uvijek naglasim da ne bi bilo zabune nakon emisije. Ali ja bih tražila još jedno sniženje, znam da zvuči nevjerojatno, ali vrijedi pokušati. 364 kune. 364 kune za apsolutno sve. Dvije ogrlice, tri narukvice, jedan lančić, dva privjeska i još jedna posebna, samo malo, još jedna posebna narukvica sa pet privjeska po uzoru na Pandoru. Svi vi koji ste fanovi Pandore, koja je danski proizvod, mi smo smislili jedan ručni rad koji je najbliži, ali stvarno, gledajte, gotovo identičan, ali ovo ćete dobiti danas i samo danas na poklon. Pogledajte, ova narukvica, možete nositi samo jedan privjesak, stavit ću ovako, možete nositi samo jedan privjesak, možete nositi više privjesaka, možete samo plavi, samo bijeli, samo srce, meni je srce najljepše jer ima ovaj ključić i to je jedan simboličan privjesak. Dakle, šest ovakvih ponuda imam još samo danas, nažalost samo danas jer smo ograničeni sa nakitom. Mi idemo ponovno u živo, zato iskoristite ovo vrijeme dok trajemo u živo, jer cijena jednog komada nakita je manja od 26 kuna. Gdje ćete dobiti ovako dobru cijenu ispod svakog minimuma za, dakle, za kakav nakit u kakvoj prodavonici? Samo mi vam to možemo ponuditi zaista, jer mi imamo koncesiju da prodajemo po ovako niskim cijenama. Dakle, dvije masivne ogrlice, tri narukvice, u stvari četiri jer imamo i ovu Pandorinu koju ne smijemo zanemariti, koja je najvažnija, jedan lančić, jednostavan, elegantan, zanimljiv svakako sa ova dva privjeska. Sve u svemu, sedam privjesaka imam ovdje za vas. Možete kombinirati privjeske, možete skinuti pa staviti na ovaj lančić ili možete nadodati ovu mačkicu, možete nositi jedan pa kada vam dosadi mijenjati ili možete eksperimentirati ovdje kod nas. Mi smo tu da vam damo neke ideje. Ako surađujete, zaista ako želite, možete izgledati lijepo i to za malo novaca. Vi, ako odlučite za 364 kune naručiti ovu ponudu, vi ste na miru sa nakitom do kraja iduće godine. Dakle, ne ove, nego iduće. Ovo je nakit koji je za svakogodišnje doba. Pogotovo ova je lijepa šarina model Pandore. No, nažalost, nam ostaje samo još jedna.
jedna posljednja kolekcija, ovakva, dakle jedna posljednja ponuda za sve one koji se žele okititi i ukrasiti sada u ovo božićno vrijeme. Mi smo u božićnom raspoloženju, mi smo u blagdanskom raspoloženju. Drage gledateljice, ova emisija nam traje još 15 minuta. Linije su zauzete, budite za 364 kune, dobit ćete 15 proizvoda, 14 poklona i ako kupite naravno u žutu ogrlicu. Lijepo, elegantno, poželjno, za svaki stil, za muškarce, za žene, za svaku generaciju, pogotovo muškarci, vi isto obratite pažnju na ovaj lanac jer je jako moćan, izuzetno elegantan. Ja sam vam u stanju da dati još jednu minutu, ali posljednju. Samo da naručite, jer zaista želim da ovo isprobate. I daću vam i 30 dana garancije da isprobate besplatno i vratite ako zaista ne želite. Evo, odbrojavamo posljednju minutu. Posljednju minutu za ovu aukciju. Dvije ogrlice, tri narukvice i toliko poklona, privjeska, lančić. Dakle, gledajte samo, narukvice, samo ova narukvica po modelu Pandore vrijedi 4000 kuna. Vi koji ste fanovi Pandore, mi smo osmislili nešto bolje po puno pristupačnijoj cijeni. Ali, jedna ovakva ponuda. Ja čekam na vas, molim vas da nazovete sada kako biste iskoristili ovaj blagdanski popust. Dakle, odbrojavamo 20 zadnjih sekundi. Čestitam svima koji su ovo naručili. Da li imamo imena? Tko je ovo naručio? Gospodin Antun je bio najbrži. Čestitam. Gospođa Ajka. I dalje? Gospodin Marko. Gospodin Ivan. Gospođa Ksenija. Gospođa Barbara. I mnogi drugi. I ostaje nam posljednja kolekcija, ali isteklo je vrijeme. I dalje može biti vaša S49956. To vam je kod za ovu veličanstvenu ponudu. Nemamo više promotivnih proizvoda, ali idemo dalje sa našim nakitom. Dragi moji gledatelji, sada ćemo ići na jednu lijepu kategoriju prstena za sve vas koji sa mačim okom, dakle krizoberi u drugim riječima, koji je ne samo lijep, nego i odličan talisman za sve vas koji se želite zaštititi od negativnosti koje su oko vas, za sve vas koji mislite da imate nekakve uroke ili za sve vas koji mislite da imate nekakve blokade. Ja sam osmislila ovu kolekciju. A sada ćemo dobiti najbolje sniženje za ovakav talisman, za ovakav krizoberil, a to je 79 kuna. 79 kuna. Predivno. Pogledajte samo ove boje, jer ovo je po prvi puta da možete kupiti mačje oko u boji i to u ovako toplim svjetlim bojama. Dakle, Tanzani dizajn, aquamarin dizajn, novi dizajn topaza u svjetlo narančastoj i ovaj moj omiljeni u dizajnu kvarca ružičnjaka. Dakle, koji god prsten želite sa mačjem okom. Cijena je 79 kuna i 99 lipa. Sva četiri modela nalaze se na bijeloj pozlati. Vi znate da nakit sa bijelom pozlatom je puno skuplji jer je njegova proizvodnja teža. Dakle, ovaj nakit koji se obrađuje mašinom za poludrago kamenje i sama tehnologija, sam proces izrade, obrade je jako skup. Dakle, nabavna cijena je 609 kuna, početna cijena je 609 kuna. To je jako, jako skupi materijal. Vidite, zanimljiv je ovaj prsten jer ima ovaj cvjetni uzorak, ali to nije bilo kakav cvijet, to je redizajnirani cvijet. Mnogi celebrity nas sada zovu u ovome trenutku. To je odlična prilika i odlična informacija. Za 79 kuna i 99 lipa uživat ćete sa ovakvim bojama. Zašto ne? Dajmo vam 30 dana garancije. Ali, da vidimo da li imamo ponovno imena. Dakle, pričekat ćemo još nekoliko trenutaka jer želim da dobro razmislite. Gledajte, ovi cvjetovi oplemenjeni su sa malim sitnim kristalčićima. Ponovno ručni rad. Egzotika. Nešto što ima drugačiju priču. Ja se ne bih nikada ustručavala naručiti krizoberil, jer krizoberil, kao što sam rekla, kažu da je kamen koji donosi dobro zdravlje, odlično zdravlje, kamen sreće, kamen ljubavi, poštovanja.
jedan lijepi obiteljski kamen. Drage dame, morate ga samo nositi na koži, dakle na prstu ga morate nositi kako bi djelovao. Ja sam naručila rozi, ali imam još tri roza, tri narinđasta u modelu topaza, tri svjetloplava i tri ljubičasta. Ma da ga samo vidite uživo, ne biste čekali. Pokušajte, jer uz ovakvu garanciju možete ga besplatno isprobati. Mi, ako ga poželite vratiti, ćemo vam vratiti novac u roku od 30, odnosno vratit ćemo vam odmah, ali imate 30 dana garancije da ga nosite. Tri šanse. Ja vas pozivam. 609 kuna mu je početna vrijednost. Ovi mali kristalčići su Emporia kristali. Emporia kristali nisu dostupni u prodavaonicama. Emporia kristali su naši ručni radovi. Ja bih vam ostavila po dva, ne jedan, nego po dva, jer se bliži kraj emisije u call centru. 4967, moram brzo dalje, da vam pokažem još nešto što sam pripremila. Da vidimo jedan video, ostanite uz nas prvo. Ovo je zaista, zaista nešto što ste tako puno tražili. Sve smo više rasprodali što smo imali. Ovo je najbolji nakit za jutro, jer odmah u startu nešto što će donijeti mir. Naručili smo ih još 150 od jučer i Gregor je sa našim mini autobusom otišao zaprimiti pošiljku. A mi ćemo sada otići na sniženje. Jeste li spremni? Gledajte ovo. 179 kuna. Lijepa ponuda. Žuti pozlačeni privjesak i lančić. Gledajte kakav lančić, ovaj lijepi spiralni. Ali maknut ću lančić jer ću vam još nešto pokazati. Ja bih vam nešto poklonila, a to je isti ovakav model u bijeloj pozlati. Ali ne jedan. Još ću vam jedan pokloniti, a to je u rozoj pozlati. Drage dame, muškarci i svi vi koji brinete o vašim bližnjima, dobivate tri privjeska i tri lančića za 179 kuna. Dakle, vi dobivate nešto što se ne može usporediti sa niti jednim privjeskom. Ovo je za one koji žele pokrenuti dobre promjene. To je jedina kolekcija koja je stigla iz Međugorja u ovome trenutku. Bijeli, žuti i rozi, oplemenjeni sa kristalima, križ na lančiću. Ali znate što? Naravno da možemo i niže s cijenom. Nećemo profitirati kada su ovakvi proizvodi u pitanju, jer mi želimo da ste vi sretni. Dakle, 103 kune. 103 kune za tri privjeska, tri lančića. Nevjerojatno. Dakle, mi zaista ne želimo i nikada nismo profitirali kada su križevi u pitanju, jer smatram da je to nešto što je potrebno, što vam je potrebno za one koji pate u tišini, za one koji se nalaze u gorućoj situaciji, za vas kojima možda dijete živi negdje daleko ili studira negdje daleko i imate neku vrstu nemira u sebi, trpite nemir. Dakle, ne znam kako bih vam pomogla i zato sam osmislila ovu ponudu. Dakle, ovo je nešto što smo naručili iz Međugorja, nešto što je Gregor osobno otišao preuzeti. Već ih imam samo 72, nažalost, ovo je jako malo, jer je ovo najtraženiji proizvod. Gledajte kako se lijepo sjaji. Ovo je vjerski, kršćanski, latinski križ. Dakle, ovo nije bilo kakav simbol. Ovo je jedan od najvažnijih proizvoda u našoj emisiji. Drage gledateljice,
103 kune, dobivate 3 privjeska i 3 lančića, lijepa nježna lančića, sva 3 lančića su spiralnog oblika. Jučer smo ih rasprodali u nekoliko minuta, ali vi ste zvali nakon emisije i tražili da li možete još kupiti i nismo imali. Zbog toga smo nakon emisije naručili još 150, ali pogledajte kako se brzo rasprodaje. Imamo ih još samo 20 na stanju, 20 latinskih kršćanskih vjerskih križeva koji imaju svoje važno simbolično značenje. Dakle, ja sam netko tko vjeruje u ovaj proizvod. Ja sam netko tko je svjedočio promjenama sa ovim proizvodom i znam da ćete svjedočiti vi ako vjerujete u energiju. Ako vjerujete u ovaj križ, ako ste zahvalni ovakvom proizvodu, ako vjerujete u dobro, dobro će vam se i dogoditi. Dakle, ja vas zaista pozivam da učinite dobro za sebe ili za nekoga drugoga, jer to će vam se uvijek vratiti dobrim. Naravno, i zato, evo, ja sam tu da vam ponudim nešto što će vam možda promijeniti život. Dakle, ovo je nešto što nije nikome odmoklo, može vam samo pomoći ako vjerujete. Ovo su kršćanski križevi koji su stigli iz Međugorja i imaju posebno djelovanje i posebno značenje. Vjerujte u križ, križ je jako važan. To je stav prema životu i samo danas, ako kupite jedan, dobit ćete 3 križa i 3 lančića za 103 kune. To vam je manje od 50 kuna po proizvodu. Dragi moji gledatelji, ovakvu priliku nismo u stanju ponuditi svaki dan. To je stav prema životu. Ja vas ne želim nagovarati da ovo naručite jer ne znam kakav je vaš stav prema životu, ali ovo je zaista uvijek u modi, no tu nije riječ niti o modi, niti o eleganciji, iako je ovaj križ jako elegantan i poseban. Ovdje je riječ o stavu prema životu, o životnom stilu i o onome što ovaj proizvod predstavlja za vas. Ako hitno trebate promjene i ne znate odakle biste počeli, počnite sada, počnite u ovom trenutku, jer ovo je jedna zimska kolekcija križeva koji su stigli iz Međugorje, koje je Gregor osobno preuzeo i to će nam biti jedan od posljednjih proizvoda za danas. Dragi gledatelji, rasprodali smo i 143 u 2 minute. Jedan privjesak možete zadržati, 2 možete pokloniti. Dobivate 3 lančića i 3 privjesak, 3 lančića i 3 privjeska za 103 kune danas. Dakle, imate priliku da nekome darujete jedan ili 2. Danas. Ako nas nazovete. No vi odlučite. Sada je onaj trenutak kada zaista morate donijeti odluku, jer se ova aukcija bliži kraju. Količina je samo 5. 5 žutih, 5 bijelih i 5 rozih. To je sve pozlata, 18 karatna. Ne možete kupiti samo jedan, zbog toga što ih dobivate 3 u paketu. Imamo ekspresnu dostavu 01555-2686. Ne brinite, imamo ekspresnu dostavu, plaćate prilikom pouzećem. Plaćate prilikom pouzećem. Što? Dobili smo 2 dodatne minute? Wow. Ok, idemo sada. Idemo odbrojavati ove posljednje 2 minute. 2 minute za kupovinu ovakvog nakita. Žuta pozlata, roza i bijela, sve 3 pozlate. Kada bih odvojila ove lančiće, ja znam da vam odabir ne bi bio lagan. I zato smo odlučili da ćemo u paket staviti 3 lančića i 3 privjeska koji su stigli iz Međugorje, i to je ono što je još i važnije, za 103 kune. Wow! S49937 vam je kod. 1 minuta i 27 sekundi, ja vas pozivam. Ove 2 minute će zaista biti posljednje, jer vam želim pokazati još jedan proizvod za kraj ako bude bilo vremena. Ne stignem, kaže urednica. Ovo je kraj emisije, posljednja minuta. Dakle, odbrojavamo minutu i 10 sekundi za 3 križa za 103 kune. Križ kolekcije iz Međugorje. Da li znate, ljudi na dan posjećuju ovo sveto mjesto. Ja znam da bi mnogi vi voljeli posjetiti kad bi imali dovoljno vremena, ali samo troškovi odlaska u Međugorje i smještaj koštat će vas puno, puno više od ove 103 kune. Zato smo mi ovo donijeli ekskluzivno za naše gospođe i dakle džentlmene i svu djecu i sve generacije ovdje u Hrvatskoj. Dakle, 35 sekundi imam jedan komplet. To je ovaj koji je na mojoj ruci. Dakle, paket sa 3 križa i 3 lančića za 103 kune stiže u vaš dom. Ovo možete, ovo je jako važno da nosite,
možete u džepu, možete u novčaniku, ali ako ga stavite u automobil da vas čuva, isto nećete pogriješiti. Oko vrata, na jedno vidljivo mjesto, ovo je jedan proizvod koji zaista se ne može usporediti sa niti jednim drugim proizvodom. Mi se polako moramo oprostiti. Vi dalje možete zvati za ove križiće. Jedan komplet i dalje imamo, to je ovaj na mojoj ruci. U call centru, pitajte i za prijašnje aukcije. Sada ću vas morati pozdraviti. Želim vam ugodan ostatak ovog utorka. Gledajte nas i sutra i uživajte. Ćao!